cijela, naravno, pošto je ovaj rad uglavnom namijenjen javnom prostoru kojeg vi imate, ne? To su nekakve vaše stepnike, recimo ono, vi izražavate recimo nekakav svoj stav u odnosu prema nečemu što se događa u društvu. Ja sam zamislio da kad publika dolazi ovamo unutra, da tu jednostavno vi se vješalice, znači da nema nikakvih pravila. Istovremeno bi se u ovom prostoru, tu unutra, tako smo zamislili, odigravale dvije projekcije. To je dogovoreno, već bilo ranije, a vi, po mojoj zamisli, bi trebali, dakle, ili vi nositi ono što ste vaše radove, ili bi to trebali nositi modelu. Moja je zamisla, dakle, bila da niste bili u tom prostoru kada dolazi publika, nego da oni samo vide kao garderobu, recimo, u neko mjesto na kojem će se nešto odigrati, a ovo konceptualno samo stoji u zraku i čeka. Znači, sve u nekom primjernom, kako se rekao, startnoj poziciji. E sad, ono što moramo odrediti što će se prvo odigrati. U tom trenutku, znači, kad već bude dovoljno ljudi ovdje, trebate se pojaviti vi. Ja sam mislio da vi dođete iz onog prostora tamo, onako polako da se počnete kretati i da se raspršite među grupu. Svima koji ste došli, lijepo je večeras biti ovdje i vidjeti ovaj potencijal u kojima je Rijeka. Naime, ovo što mi radimo na Akademiji primjenjene umjetnosti je izuzetno važno za Rijeku. Naime, Rijeka ima veliki potencijal u budućnosti da svi ovi ljudi sudjeluju u kulturnim industrijama Rijeke ili takozvanim kreativnim industrijama i to će biti vidljivo kroz neko vrijeme. Ja se barem nadam. Možda je to utopija na izvjestan način, ali ja se nadam da Rijeka to primjećuje i da će uključiti u svoje društvene procese u sljedećih nekoliko godina. Ovo što ćete danas vidjeti ovdje se može reći temelji na ispitivanju tijela i prostora, na komunikaciji, ali isto tako i iskazivanju stava. Thank you.